Draga i poštovana braćo u islamu, evo mi u ovoj hudbi nećemo govoriti o brojnim propisima jer uzeli bi vremena. Ja ću pokušati da kažem nekoliko riječi koji su za nas bitne i mi bi rekli najbitnije što mogu biti na ovome svijetu i ono što je vezano za naš život i ahiret. I to ćemo kazati upravo zbog toga što je i dan poprilično topao i vrući, zbog naše braće koji su napolju na suncu, pa ćemo gledati da to na vrijeme završimo. Želim da kažem da u ovoj hudbi da smo mi došli na ovaj svijet sa jednim jedinim razlogom. To zapamtite. I to je glavno. Sve ostalo su sporedne stvari. Jer je ovo suština. Mi smo došli na ovaj svijet da Allaha spoznamo. I kada ga spoznamo, da druge o njemu upoznamo. To je jedini cilj, jedina filozofija na ovome svijetu, jedini zadatak. Svi drugi naši poslovi, obaveze, to je drugorazredno i sekundarno. Sve je drugo sekundarno. I vidite u svijetu šta narod radi. Vidite globalni svijet šta radi. Sve radi ono što nije zadužen. Radi ono čime ga Allah nije zadužio. Čini anarhiju na ovome svijetu. Prosipa krv na mnogim mjestima. A on je došao da Allaha upozna, da ga spozna i da druge o njemu upozna i da ljude vodi ka džennetu. Jer naš sastanak je u džennetu. Svi ljudi koji vjeruju i svi sretnika, svi drugi su nesretnici. Bez obzira kako živjeli na ovome svijetu, šta obavljali, koje funkcije nosili, šta obnašali, koliko imali i kako sebi život štimali. Sve će to biti propaliteti i svi će ući u džehennemsku vatru, izuzev oni, kao što kaže Allah u Kur'anu, wal asri innal insani lafi husr. Tako mi stoljeća, tako mi vremena, svi ljudi su na gubitku. Svi su na gubitku. Illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Osim oni koji ispravno vjeruju i prema onome što vjeruju djeluju i koji preporučuju jedni drugima istinu i strpljivost. Danas je istina u globalnom svijetu postala neistina, neistina je postala istina. I vidite da šeitan upravlja ovim svijetom i da šeitan podmeće gdje god može kome poneki klip ili nogu da ga strovali. I vidite da su svi moćnici na svijetu krenuli da slijede šeitanove stope. Mi u tome ne možemo učestvovati. Mi možemo da učestvujemo u onome što nam je Allah odredio. A to je da njega spoznamo, da gradimo džamije, da gradimo institucije koji će nas izbavljati iz ove kolotečine dunjaluka u kome nas je šeitan zamuljao i bacio i gdje se mi samo onako još malo kao u živom pijesku vrtimo. Što se više vrtimo, evo i međunarodna zajednica i međunarodni svijet i globalni sistem, pogledaj se vrte, žele da riješe onaj problem, žele da riješe drugi problem. Što se više vrte, sve više tonu u bezizlaznu situaciju i ambis. Ne može se na ovome svijetu živjeti bez objave. Zapamtite, braćo moja draga. Samo objava čovjeka spašava. Nikakva pamet, nikakvi univerziteti, fakulteti, koleđi, škole i stručnjaci. Stručnjaci mogu samo na malo dunjaluka i malo ekonomskih sistema da nešto kažu. Sve drugo je u rukama gospodara svemira koji vlada i nebom i zemljom. Nije to kao kod drugi da je on ilahum fis semai, a nije ilahum fil ardi. Allah je gospodar ilahum fis semai, kao što kaže u Kur'anu. On je vaš Bog na nebesima. Wa ilahum fil ardi.
i Bog na zemlji. Bez Allaha koji svim upravlja, sve daje, sve zakonitosti, vidite, usklađuje. Mi ne možemo ovaj svijet održati, zato ni velike sile ništa ne mogu, samo još više produbljuju jaz. I ono što danas vidimo u našem svijetu, ljudi moji, na nama je zadatak, bez obzira na ta iskušenja, kud nas drugi vode i pokušavaju da dovedu da mi se vratimo na tu svoju pravu stazu, da obnovimo ugovor sa našim gospodarom koji kada je sabrao sve duše, i vjernika i nevjernika, i muslimana, i kršćana, i židova, i taoista, i brahmanista, i konfucionista, i ateista, i sekularista, i fašista, sve što je sabrao, sve duše prije nego što su tijela bila stvorena na 1000 godina prije stvaranja tijela, Allah je stvorio sve duše. Danas ljudi koji žive, koji su živjeli, koji će živjeti do sudnjega dana, i upitao je, kako navodi u Kur'anu, elestu bi rabbikum, nisam li ja vaš gospodar? Jesam li ja vaš gospodar? Pita Allah. Sve duše i oni koji danas ubijaju djecu i oni koji su ugroženi i koji su žrtvovani. Sve je upitao Allah. Elestu bi rabbikum, nisam li ja vaš gospodar? A duše su sve odgovorile. Sve! I oni koji danas vjeruju i koji ne vjeruju. Kalu bela šehidna. Nego šta? Gospodaru, ti si naš gospodar. Tebi ćemo se klanjati, tebi na seždu padati i tebe obožavati. Ko danas obožava Allaha? Vidite. Pogledajte koliko svijeta danas ne klanja. Koliko svijeta dok je džuma hoda. I muslimana. A kamo li oni drugi koji ne znaju za Allaha, ljudi moji? Zato vam govori, ovo je najbitnije. Pouči sebe, pouči svoje dijete da si vjernik. Da si došao od Allaha sa zadatkom da njega spoznaš. I svoje dijete uči tome. A kad ga naučiš da je Allah jedan jedini i kad treba njemu na seždu pasti, onda si dobar prema svim ljudima na svijetu, ljudi moji. Zato ovaj globalni svijet ne može biti dobar. Zašto? Pa nije na tome zasnovan. Zasnovan je na logici, na raciju. To ima svoje mjesto. Ali ljudi moji, to je površno. I on ne može shvatiti ove zakonitosti koje Allah uspostavio na ovom svijetu. Niti smo mi, niti su velike sile i najveća ulema i intelektualci pravili ovaj plan Allahov na zemlji. I zato griješimo. I zato se ne može bez objave. I zato imate određene intelektualce čak među muslimanima i neku ulemu koja danas sumnjaju Buhariju muslima. Zašto? Zato što ne mogu da vjeruju da ima neke hadisa u kojima je alejhi selam izjavio nešto, oni ne mogu u svojim tintarama da shvate. Jer oni sav svijet shvataju na temelju racija i logike. A izvan toga je objava. Da je moglo se spoznati racijom i logikom, ne bi dolazili ni poslanici, 315 poslanika i 124.000 vjerovjesnika. Ne bi uopće dolazili. I nama bi svakom Allah, pošto je moćan, mogao mushaf na svakom jeziku da pošalje i njemu i njegovom djetetu. Pa bi mi koji smo Bošnjaci dobijali na bosanskom jeziku, vi koji ste Albanci bi dobijali na albanskom jeziku, jer Allah zna sve jezike, ima moć, ne treba mu štamparija, da samo kaže budi i da se stvori Kur'an na jeziku onoga čovjeka kome će Allah dostaviti. I opet ne bismo shvatili zašto? Pa zato što ne možemo svojim intelektualnim sposobnostima spoznati suštinu života i svijeta i ne bi Allah džaba slao vjeru. Ne bi nas zadužio da svakog petka upozoravamo na to. Nego bi to išlo preko društvenih mreža. Razumijete, ljudi? Ali zato postoje naše džamije. Zato i mi gradimo. I neka vas Allah nagradi što ste u ovom mjestu gdje nije bilo, vidite na ovoj čitavoj lokaciji džamije, što ste to uradili, neka vam Allah da svako dobro i neka vam da džennet za ono što ste uradili, ljudi moji. A vi sad se najavljuje, vidite, i ovaj dio, jel tako, današnje Sergije, gdje će biti skupljanje za ovu zemlju, gdje će biti najveća džamija sa centrom,
sa obdaništem gdje ćemo svoju djecu odgajati, ljudi moji, gdje ćemo usađivati našu vjeru u njih. To je najbitnije, ljudi, jer bez toga mi nismo prispjeli nigdje. Onaj ko živi bez vjere, bolje mu je da se nije nikako rodio, ljudi moji. Sa vjerom mi imamo bolan suštinu, mi imamo taj spas, mi imamo džennetski ključ sa vjerom. Pa zato ste vidjeli da ni jedan vjernik neće ostati u džehennemu. U najmanju ruku da je bio i najveći griješnik ako je bio vjernik doće u džennet. To je suština, ljudi moji. Zato ostavi u svome djetetu klicu imana. Nemoj ovi virusi da ga zahvate, virusi nevjerstva, virusi ateizma, virusi ovog sotonizma koji se širi svijetom. Pa čak i muslimanska ulema zahvaćena tim, pa onda kaže u Buhari muslima ima bajki, ima izmišljotina. Ima u vašim glavama izmišljotina, ljudi moji. Ali nema u Buhari koji nije nikada bio ni na jednoj utakmici, nije bio ni na jednom koncertu. Svaku sekundu svog života je proveo u vjeri i štiteći Allahovu vjeru i moleći Allaha da mu ukaže na puteve spasa. A šta mi molimo? Da nam dunjaluk ukaže. Pa kako ćete onda otvoriti puteve razumijevanje vjere, nego ti da razumijevanje dunjaluka? Dunjaluk jeste vrijedan, ali na njemu da svoju djecu odgojiš i na njemu da zaradiš džennet. Allah ti je dao dunjaluk da preko njega džennet zaradiš. Zato pogledajte ashabe, bili su bogati. Bogatiji od svih današnjih, najbogatiji ljudi na svijetu, takvi je bilo, kao što je bio Abdurrahman ibn Auf, Az-Zubeir ibn Al-Awam, bili su bogatiji nego jedan čovjek danas na svijetu. I jedan. To čak njemački ekonomista i ekonomski stručnjak tvrdi u svojoj knjizi. Ljudi moji. Ali su živjeli skromno. Ono što mu treba prihvati i sve ostalo podijeli, jer smatra da mu je to Allah dao, da on Allahu vjeru pomogne, da širi, da ljude ka džennetu dovede, a ne da samo sebe izvede u nekom rahatluku. I zato nemojte zaboraviti, ono što imamo danas u svijetu od ovih iskušenja, od Gaze pa nadalje. Vi mislite tamo je haos, tamo je... Ama tamo su džennetlije ljudi koji se pripremaju za džennet, njegovo padanje, a mi to zovemo stradanje. Nije stradanje, nego uzdizanje. Njegovo padanje vodi ga, lansira ga direktno u džennet. Zato što zna zašto živi. Pazite dobro, nemojte tako to posmatrati. Posmatrajte nas jadnima. Svijet globalni smatrate jadnima koji gledaju kako se krv prosipa, a niko ne reagira, ljudi moji. Nego vi budite sretni što smo vjernici, što znamo zašto nas je Allah stvorio. I naša kap krvi će da nas dovede i lansira do najljepšeg dijela dženneta. I zato samo vam citiram na kraju još dva hadisa poslanika, alejhiselam, pa ćemo završiti da ne bi oduljili. Kaže poslanik, alejhiselam, u dva vjerodostojna hadisa, u kojem kaže, doći će čovjek koji će uživati na ovome svijetu sve što god želi ima. Ima jahte, kao što imate danas, ljudi imaju bogatstvo, ima sve živo. Međutim, on nije vjernik, njega to ne interesuje. On radi šta hoće. Ima svoju ženu, pored žene još ima 100 ljubavnica, prilazi kad koju hoće, blud čini kad hoće, s kim hoće. I on misli da uživa. I on smatra da uživa. Ali kada umre i bude proživljen, Allah ga smjesti direktno u džehennem, u džehennemsku vatru. A uživo je svaki dan ovoga svijeta. A onda ga pita, moj robe, jesi li ikada imao ikakav užitak na dunjaluku? A on stalno uživao, ljudi moji, radio što je htio. Imao sve. A onda mu Allah postavi pitanje, moj robe, jesi li ti uživao ikada na dunjaluku? Kaže, nikada, moj gospodare, nisam užitak osjetio. Aha, kad se potpali džehennemska vatra, sve užici nestanu, a oni su bili kratkotrajni, munjeviti, a ovdje sad vječan život i vječna patnja i vatra za nevjernike. A kaže, doće ljudi koji su imali iskušenja, poput naših majki Srebrenčanki, poput ove naše braće u Gazi koji čitaju familije gube, ljudi moji, u ovoj nepravdi koju imamo. I sada kad se takvi stave u džennet, bilo majka Srebrenčanka, bilo majka Palestinka, bilo naš neko koji imao iskušenja na ovome svijetu, pa nije zato što je volio Allaha, nije mogao da ostvari svoje brojne projekte samo zbog toga. A onda ga Allah ubaci u najljepše periboje i džennetske bašte i pita ga, moj robe, jesi li ikada osjetio u životu
neku nelagodu, tugu, bol. Svaka majka Palestinka i majka Srebrenčanka i svi mi koji smo imali probleme, a bili vjernici, kazat će, ja Rabbi, nikad mi ništa loše nismo osjetili na ovom svijetu. Jer kad džennet vidimo, ne zaboravi, a džennet je vječan. Braćo moja draga, ne isplati se izgubiti džennet koji je vječan radi ove tečnosti koja prolazi, a i mi sa njom, ovim dunjalukom. Ne isplati se ući u džehennem i ispaštati zato što nismo vjerovali u našeg gospodara i zato što nismo stvarnu vjeru primili. Zato, braćo moja draga, pomozimo ove projekte, ovaj vakuf i slijedimo one iskrene koji na tome rade, kao što su ovi naši fini imami, kao što vidite i ulema, koja se trudi da očuva u jednom ovakvom iskušenju ovoga svijeta, da očuva i naše džamije, i naše institucije, i naše medrese, da zato uvažajemo našu ulemu, uvažajemo ove ljude koji rade, uvažajemo ove naše imame. Pogledajte ovog našeg mladog imama, koliko se on bori za ovu, od početka ove zgrade izgradnje, pa sa svojim džebatom, pa nadalje, i zaista mu čestitamo da i mi možemo, kad dođemo kao musafiri, imati jedan ovakav komoditet da možemo uzeti abdest, da možemo klanjati u ovoj džami i molimo Allaha da sve nagradi koji bilo šta da prineste na izgradnji ovog našeg boljeg sutra. Neka nam Allah u Kabul i svako dobro upiše nam, a ukoliko budete neko od vas slobodan, bujrum, sutra navečer se možemo družiti od akšam namaza, inša Allahu ta'ala, kako je naveo sekretar Mežlisa vezano za ovaj naš skup, inša Allah. Alhamdulillah.